Rudolf Steiner, godine gospodnje 1861. do ljeta gospodnje 1925. Utemeljitelj antropozofije, istaknuta osoba moderne ezoterične filozofije koja je dala velik doprinos novim spoznajama o duhovnim snagama koje djeluju i prodiru sve ono što postoji oko nas. Lucifer i njegovi sljedbenici u srednjovjekovnom prikazu. Ovo je jedan od simbola Sotone. Demon Ahriman, Aingram Mainyu, desno, nudi prvim ljudskim bićima fatalnu voć. Ususret mileniju. Piše Helan Markanović. Godine gospodnje 1998. završio je treći ciklus od 666 godina poslije Krista. Sotonski 666. Četvrti dolazak Antikrista. Još od davnih dana izopačenost, pomračenje uma i zlo utjelovljuje se u perzijskom demonskom biću Ahrimanu, čiji se duh ponovno nalazi među nama. Rudolf Steiner tvrdi da se Ahriman pojavljuje svakih 666 godina u namjeri da osujeti Kristovu poruku. Prošle godine završio je treći ciklus 666 godina od početka poslije Krista. Postavlja se pitanje da li se i u kojem obliku Ahriman opet nalazi među nama. Rudolf Steiner, osnivač antropozofije, smatra da prije nego što dođe do uskrsnuća, čovjek mora proći kroz neku vrstu duhovnog iskušenja. Za to vrijeme trebalo bi doći do pobjede duhovnih vrijednosti nad materijalnim. U današnjem društvu sve se vrti oko novca. Čitava jedna kultura temelji se na materijalnoj dobiti, na tjecateljskom duhu individualnosti i potrošačkom mentalitetu. Skoro sve poznate civilizacije su prošle taj mračni period propadanja društvenih vrijednosti. Prema Steineru, još od davnina personifikacija zla i mračnog doba je perzijsko-demonsko biće Ahrimad ili Aingram Mainyu, čiji se duh već neko vrijeme ponovno nalazi među nama. Ahriman nije oduvijek bio demon. Nekada je kao anđeo boravio u raju, no u jednom trenutku je zbog pobune zajedno sa svojim sljedbenicima izgnan na zemlju. Od tada on i njegovi demoni utječu na živote ljudi. Ahriman se na zapadu naziva i đavlom, nečastivim, Luciferom, Mefistom, no u biti radi se o jednom zlu s mnogo imena. Njegov utjecaj očituje se na dva načina. S jedne strane potiče ljude da žive kao automati koji nemaju svoj vlastiti stav i kritički način razmišljanja. Bilo da se radi o politici, ekonomiji, društvenim događajima, religiji, na taj način ne utječu na svoj život. S druge strane, potiče sklonost hedonističkom načinu života, uživanju u svim prednostima moderne znanosti i društva po mogućnosti na tuđi račun, bez ikakvog preuzimanja odgovornosti i usput rušeći sve univerzalne zakonitosti života. Ukratko, kad vlada Ahriman, nema pravila, sve je dopušteno u ime materijalnih dostignuća znanosti, a protiv prirode, čak i pokuci na svim živim bićima, uključujući i ljude. Steiner smatra da utjecaj nečastivog Aingrama Newa ipak nije toliko negativan, jer ponekad uspiju potaknuti čovjeka da pozitivno reagira, da je izvučeno najbolje iz samog sebe. U tom slučaju snaga Ahriman pomaže čovjeku da pronađe način na koji će spoznati i unaprijediti znanost.
Primer te snage bile bi i kritike, koje jedan dio znanstvenika sve češće upućuje na račun svojih kolega, a zbog izbora smjera istraživanja. U ovim očito mračnim trenucima očito nisu baš svi zadovoljni zloupotrebom napretka u znanosti. Znanstvenom nasilju mogu bi uskoro doći kraj, jer sve prisutnijom kritičkom sviješću ljudi utječu na svoje vođe, te će oni biti prisiljeni poduzeti odlučne korake. Ali prije što dođe do tog radikalnog preokreta i novog doba za čovečanstvo, Ahriman će nas još neko vrijeme povlačiti prema ponoru zla. Naime, naš pad tek započinje, jer novi ciklus negativnog utjecaja ovog demona koji traje 666 godina tek je započeo.